ovoj vrtlarici doznajte kako organizirati povrtnjak sa ključić gredicama. One na neki način podsjećaju na jedan veliki ključ. Zašto je ekološko pčelarstvo važno za opstanak pčela? Vidite maticu tu. Evo je, sada nese jaje. Kako, bez mnogo troškova, unijeti boje u svoj vrt? Evo ovdje ispred mene pravi je mali cvjetni rasadnik. Topli dani u svibnju idealni su za vrtlare iz kontinentalnih područja da napokon kompletiraju svoje povrtnjake sa vrstama koje traže toplinu. Kao što su, na primjer, rajčice, paprike, patlidžani, tikvice i mnoge druge vrste. Evo i ja sam se dobro pripremila. Ovdje oko mene nalazi se veliki broj presadnica od kojih sam neke uzgojila sama, neke sam kupila, jer sada trebam pripremiti ne samo jedan vrt, već dva. Zdrava presadnica rajčice mora izgledati evo otprilike ovako, sa dobro razvijenom korijenovom balom, sa mnoštvom mladih bijelih korijenčića i sa barem 3, 4 ili 5 pravih listova. Međutim, to ne znači da ćete ju saditi do ove dubine. Rajčica voli dublju sadnju, pa ćete ju posaditi otprilike do ovdje, jer će ona iz cijelog ovog dijela stabljike potjerati novo korijenje i tako upijati više vode i rasti brže, bit će zdravija, snažnija i veća. Ovaj dio vrta cijelog je dana izložen suncu i zato mislim da je idealan za uzgoj paprika. Međutim, ove godine neću ih saditi na klasičan način u pravokutne gredice sa ravnim redovima. Sadit ću ih na permakulturan način u takozvane ključić gredice. U ovom načinu oblikovanja važna su dva principa. Jedan se odnosi na izgled gredica, koje, kao što vidite, nigdje nisu ravne, jer niti u prirodi ne postoje ravne linije. One na neki način podsjećaju na jedan veliki ključ, jer kad bismo ih gledali odozgora, doista bi izgledale poput ključa, a ovi usjeci zapravo su mjesta na koje vrtlar korača kada želi dohvatiti svoje biljke. I sve su blizu i sve su na dohvat ruke. Drugi važan princip oblikovanja odnosi se na kombiniranje biljaka. I u svom starom vrtu kombiniram različite skupine biljaka i povrće, i cvijeće, i aromatično i ljekovito bilje. No ovdje su te kombinacije još intenzivnije i još gušće.
Na gredici koja ima izgled ključa, uz paprike sadim i mnogo, mnogo aromatičnog bilja. Njihovi listovi, cvjetovi, ali i korijen, štititi će moje paprike od bolesti i štetnika. Baš kao što celer svojim mirisom štiti kupusnjače od leptira kupusara. U početnoj fazi oblikovanja ključić gredica, kolčići koje sam postavila na rubove tek su putokaz za kretanje. No kada se uskoro aromatične biljke prošire i prekriju površinu tla, kolčići više neće biti potrebni. Prostor za kretanje, odnosno male uske stazice, prekrivat će sjeno, a tlo na gredicama pokrov od biljaka. U mom starom vrtu presadnice ću saditi na klasičan način, dakle u pravokutne gredice kao što je ova gredica sa špinatom. Njega sam sijala prošle jeseni i on je bio prva kultura koju sam brala od ranog proljeća pa sve sada do svibnja. Rastao je vrlo izdašno i bogato i to zahvaljujući redovitom gnojenju uz pomoć tekućeg biljnog gnojiva od koprive i tretiranju preparatom sa mikoriznim gljivama. Međutim, sada je toplo i sunca ima mnogo, pa je špinat stvorio cvijet. Njegovi listovi postali su sada gorki i za vrtlare je to znak da je sezona ovog špinata završila i da on mora ići van. Na njegovo mjesto posadit ću nekoliko paprika. Neće ih stati puno više jer ovdje među ovim listovima krije se još nekoliko kultura. Ovdje raste poriluk, mladi luk i rotkvice. No, bez obzira za koji se način sadnje odlučili, onaj permakulturni ili klasični, život mladih presadnica ovisit će velikim dijelom o količini hranjiva u tlu. U mom starom vrtu tlo je pognojeno u jesen i bogato je organskim tvarima, pa povrće raste i bez gnojidbe. No, u mom novom vrtu tlo još uvijek nije plodno, pa će briga oko povrća zahtijevati i češću gnojdbu. Ovaj puta, umjesto tekućeg gnojiva od koprive, pripremam takozvani čaj od komposta ili stajskog gnoja. Evo sad ću vam pokazati kako je jednostavno napraviti čaj od komposta ili od stajskog gnojiva. Za to vam je potrebna jedna ovakva jutena vreća, zato što je propusna i kada ju potopite u jednu kantu s vodom, onda će svi oni hranjivi mikro i makro elementi koji se nalaze sada u ovom gnojivu, ali i korisne bakterije, izaći kroz ove male rupice u vodu i ta će voda postati pravo, savršeno tekuće biljno gnojivo koje će vaše povrće, vjerujte, obožavati. "24 sata poslije, tekuće gnojivo od stajskog gnoja spremno je za upotrebu. Isto vrijedi i za čaj od komposta. Meni sad preostaje da stajski gnoj izvadim iz ove vreće, vratim ga u kompostište, a tekućinu da iskoristim za zalijevanje biljaka. Čaj od komposta ili stajskog gnoja treba prije upotrebe razrijediti s vodom u omjeru 1:10. Tako ćemo biti sigurni da kiseline iz stajskog gnoja neće oštetiti presadnice paprika ili drugog povrća, već da će djelovati blago i stimulirajuće. Kada je ovako lijepo i toplo, paprike će brzo rasti i uskoro procvjetati.
a tada će ih oprašiti vjetar. No kako su njihovi cvjetovi privlačni i kukcima, sigurno će ih posjetiti i pčele. Naravno, ako imate sreće i u vašoj blizini se nalaze zdrave pčelinje zajednice. Tajanstveni nestanak pčela u cijelom svijetu, pa tako i u Hrvatskoj, stručnjaci danas ne pripisuju jednom, već čitavom nizu uzroka koji zajednički nose naziv CCD, odnosno Colony Collapse Disorder. No, javna je tajna da je glavni uzrok nestanka suvremena poljoprivreda, točnije pesticidi. Oni su glavni razlog što je pčelama narušen imunitet i što se više ne mogu kao prije same obraniti od napada bolesti ili štetnika. Problem nestanka pčela globalno je pitanje o kojem danas ponajviše brigu vode pčelari. Međutim, ja ne vidim razloga da se u to ne bi uključili i mi vrtlari i da svako od nas u svoj vrt smjesti barem jednu ili dvije košnice. Upravo je to razlog mog posjeta ovom ekološkom pčelinjaku ovdje u Ozlju i mom mentoru, gospodinu Lovri Krniću. Koje su osnovne karakteristike jedne ekološke košnice? Karakteristike ekološke košnice je da bude od prirodnog materijala. U ovome slučaju to je LR košnica od drveta, a metalni dijelovi su nehrđajući. Ovdje imamo podnicu, znači takozvanu antivaroznu podnicu. Zašto je ona antivarozna? Zato što mi u svako doba godine i dana možemo prekontrolirati da li dole ispada varoa i da li ima varoje ili ne. Krpelj varoa destruktor globalno je raširen nametnik s kojim su se pčelari susreli i mnogo prije pojave nestanka pčela. Riječ je o opasnom štetniku koji se mora pratiti, a pčele liječiti. A upravo trenutak liječenja bitno razdvaja ekološke od konvencionalnih pčelara koji varovu tretiraju konvencionalnim sredstvima, pa se u takvom medu naravno nalaze i ostaci ekološki nedopuštenih kemijskih elemenata. No, mene su zanimali i drugi dijelovi košnice, poput glavnog ulaza, odnosno leta. Zatvarači imaju dva položaja. Jedan položaj je kad se stavlja u proljeće i u jesen, gdje mogu više pčela proći. Drugi položaj je kada se pčele sele, tada se to stavlja ovako da one imaju samo zrak unutra, da ne mogu izaći. I treći položaj je bez zatvarača, kada je unos veliki u prirodi, da mogu normalno nositi med i pelud. Za pčelare početnike poput mene, LR košnica je, tvrdi gospodin Krnić, najpraktičnija jer je lako razumjeti njezine dijelove. Unutar nastavka, koji je ujedno i glavni dom pčela, nalaze se drveni okviri. I oni se razlikuju od okvira kojima su ispunjene konvencionalne LR košnice, jer ne nose obične žice od cinka, već od nehrđajućeg čelika. Kod ekoloških pčelara je problem nabaviti satnu osnovu, odnosno vosak, ekološki vosak u kome nema teških metala, nema pesticida itd. Kod nas se to ne proizvodi, ali mi, pošto pčelarimo već 10 godina, mi takvog voska imamo i mi sebi sami pravimo te satne osnove. I sada napokon dolazimo do najzanimljivijeg dijela. Satne osnove mjesta su na koje pčele s obje strane grade svoje stanice, odnosno sače. Stanice, one su horizontalne, imamo osjećaj da su one ravne, međutim one su malo iskošene prema
oko 10 stupnjeva prema gore, tako kad pčelice stave med u njega, da taj med ne iscuri. Klasična LR košnica sadržava 10 okvira sa satnim osnovama koji se pokrivaju poklopnom daskom. Mrežasti otvor također je važan jer omogućuje ventilaciju. No da kroz njega ne bi ulazila kiša, košnica se pokriva i metalnim krovom. Proučavanje košnice vrlo je ležerno kada je ona prazna. No kako bih upoznala svoje buduće pčele, gospodin Krnić objasnio mi je i nekoliko osnovnih pravila. Košnici se uvijek prilazi polako, i to sa zadnje strane. A kako bi se pčele umirile, morali smo ih nekoliko puta podimiti. Za pčele, dim je znak opasnosti od požara, pa one ubrzano kreću u središte košnice da se najedu meda, kako bi imale zalihu za bijeg. No ta prevara ne traje dugo, pa pčelar mora brzo raditi i pregledati sve okvire. Ono što traži pri svakom pregledu su legla, kako radilička, tako i trutovska, jer snaga pčelinje zajednice leži upravo u brojnim i zdravim leglima. I naravno matici, njihovoj kraljici, pokretačici života u košnici. Kako bi je pronašli među tisućama drugih pčela koje ju okružuju i stalno prate, pčelari pribjegavaju malom triku i koriste poseban bijeli flomaster kojim obilježavaju njezin leđni dio. Vidite maticu tu? Evo je, sada nese jaje. Koliko je treba da snese jaje? Brzo? Pa brzo, nekoliko sekundi. Evo, i odmah ide dalje. Koliko može dnevno snijeti jaje? Kad je sezona, kad je cvatnja bagrema ili livade, može do 2000 jaja dnevno snijeti. Tri puta koliko je teška. Gotovo je. Ja neće, ide nazad. Ovo je stvarno glumica prava. I svaka je čast. Moja je matica, kao prava kraljica, izdržala naše proučavanje. A već sljedeći puta promatraću je u svom vrtu. Moje pčelice uskoro će stići u svoj novi dom. I ja sam odlučila pripremiti im neku vrstu dobrodošlice. I svuda, po cijelom vrtu, posaditi mnogo, mnogo različitog cvijeća. Evo ovdje ispred mene pravi je mali cvjetni rasadnik. I cvijeće je u različitim fazama. Neke od njih već su spremne za presađivanje. Poput rajčica i presadnice Nevena moraju prije presađivanja imati nekoliko dobro razvijenih listova. No kako su veoma nježne, važno je da tijekom transporta obavezno budu u kontaktu s vodom. Biljke tako neće dehidrirati, a vrtlari će moći šetati s mjesta na mjesto i tako popunjavati prazne kutke među povrćem. Za organske vrtlare Neven je važna biljka, jer će ostale vrste koje se nalaze u njegovoj blizini štititi od korijenovih nematoda. No Neven neće biti jedina vrsta u mom vrtu. Bit će tu i druge predivne vrste cvijeća, od kojih su mnoge također dobrodošli stanovnici povrtnjaka. Jedna od njih je i dragoljub. Cvjetnica
čiji su listovi veoma privlačni lisnim ušima, pa ih one posjećuju radije nego listove povrća. Vrtlari ih zato rado sade u salate. Ovaj dragoljub sjela sam u čašici od novinskog papira i kako vidite, sada je spreman za presađivanje. Inače, ova cvjetnica koristan susjed mnogim vrstama povrća, no ja ću ga ove sezone posebno mnogo saditi ispod rajčica, jer on će stvoriti tako gust sklop listova da neće dopuštati da vlaga iz tla izlazi prema gore i da pogoduje razvoju plamenjače. Iako još uvijek među vrtlarima postoje dvojbe oko upotrebe novinskog papira u organskom vrtlarstvu, straha nema. Olovo, koje je bilo sporan element tiskarskih boja, već se odavno ne koristi u Hrvatskoj, pa vrtlari mogu višak starih novina reciklirati i na ovaj način. Kadifica ili tagetes još je jedna od omiljenih jednogodišnjih cvjetnica koji su dio slike vrtova naših baka i koje poznajemo od davnina. I ona, poput nevena, štiti povrće od korijenovih nematoda, štetnika koji iscrpljuju korijen pa biljka slabi i stvara male plodove. No ova je biljka popularna i zbog svoje izdržljivosti i svi koji ju njeguju i sade dobro znaju da će cvjetati poput malih ruža, sve do sredine jeseni. Prednost je kadifica što se one lako mogu zasijati same. Pa ja svako malo kad pljevim biljke i korove u vrtu, naiđem na čitavu skupinu mladih biljaka koje su zaostale od prošle godine i koje sada rastu na istom mjestu. Njih ću čuvati. No tu ne završava priča o kadificama. Pogledajte ove dvije biljke. Na prvi pogled uopće ne nalikuju jedna na drugu, no obje su kadifice. Ovo je suvremena sorta koju sam kupila u vrtnom centru i prepoznaćete je po mnogostrukim laticama. Ovo je jedna stara, stara kadifica koju sam uzgojila sama i koja će stvoriti cvjetiće sa samo jednim nizom latica. Cvijeće ima nesumnjivo važnu ulogu u organskom vrtu, no iskreno, ja ga ne sadim samo zbog koristi. Moja potreba za uzgojem ukrasnih vrsta, poput ovih cinija, potreba je za ljepotom. No i tu ljepotu treba znati pokazati. Pa zato, umjesto jedne, uvijek sadim zajedno više biljaka kako bi izgledale što prirodnije. Uzgoj cvijeća za mnoge ljubitelje biljaka najljepši dio vrtlarstva. Većina poslova obavlja se tijekom proljeća kada je vrijeme lijepo, toplo i kada pada dosta kiše. U takvim uvjetima sjeme jednogodišnjeg cvijeća proklijeće brže od onoga koje smo sijali tijekom travnja. Poput ključić gredica u povrtnjaku, i ovu cvjetnu gredicu označavam kolčićima. Na taj način oblikujem nepravilne površine veličine jednog kvadratnog metra, koje su dovoljne za količinu sjemena od nekoliko grama.
U dobrim uvjetima sjeme će proklijati brzo, pa će već za 2 tjedna ova prazna gredica biti gusto prekrivena mnoštvom malih zelenih biljaka. Budu li rasle pregusto, višak uvijek možemo preseliti na novo mjesto i tako doista unijeti boje na mnogo različitih dijelova vrta. Ove sezone želja mi je da napravim vrt prepun cvijeća. I naravno, očekuje me dosta posla. Zapravo, možda je bolje ne nazvati to poslom, već će to sigurno biti lijepi trenuci provedeni uz cvijeće.